shvaćanje o čemu se radi, kao i pri punom shvaćanju se radi o tome da je vaš posao, poziv, način života da radite sve da do rata i sukoba, oružanog sukoba u kojem ljudi gube život ne dođe, ali jako kada dođe da ste tu prvi. To je jedinstven posao, jedinstven poziv, jedinstven način života. I zato, kao vrhovni zapovjednik, sam vam zahvalan prije svega što ste taj posao odabrali. Mi smo Hrvatska, imamo svoje interese, svoj doseg, ponavljam to. Imamo svoj narod i druge narodne nacije koje žive u Hrvatskoj. Imamo i naš narod izvan Republike Hrvatske. On je izvan Republike Hrvatske, to nije Republika Hrvatska. Uvijek to naglašavam, da se uvijek spremni na kritiku i neargumentirane napade ne bi umumili. Nije Republika Hrvatska, ali tamo žive stotine tisuća Hrvata i to je naš interes. Ali Hrvatsko more i Hrvatska obala su dio identiteta i možda je to malo pretanko rečeno, svatko govori o svom dijelu identiteta, svatko ga ima. Međutim, ono što Hrvatima znači more, to drugi koji nisu mi, možda i ne može potpuno se shvatiti. Zato pozdravljam da mi se radošću gledam na to. S ovih nekoliko poruka koje ponavljam cijelo vrijeme da bih prije svega rekao i ponovio ono što smatram da je bitno i što je Hrvatska konstanta, kao i da bih stalno naglašavao da nismo zainteresirani za tuđi teritorij, tuđi novac, tuđu imovinu, nego samo za svoje, ali da vrlo dobro znamo prepoznati šta je naš interes i da ćemo se znati za njega boriti u okviru saveza, ali prije svega sami. To ne znači usamljeni, izgubljeni na nekoj vjetrometini, nego sami. Tako je oni koji su ovdje i koji su u tome sudjelovali prije 30 godina, a ima ih još uvijek dosta. Međutim, uskoro će početi odlaziti u mirovinu i bit će ih sve manje na ovakvim događajima. I vi koji ste danas primili certifikate izvrsnosti, da se tako tehnički izrazim, u stvari priznanje da ste u stanju sposobni, voljni i kapacitirani raditi jedan složen posao, trebate uvijek znati i ponavljati da je Hrvatska rada dobila sama, da je nitko nije pomagao. I to je vrlo blaga formulacija, da je nitko nije pomagao. No više odmaganja nego pomaganja. Možda ne izravno. Razni diplomatski planovi, Z4, koji su od Hrvatske trebali napraviti golu koloniju, to je bilo na stolu za Hrvatsku. I o to nekom zamjeramo? Ne. Ali kad klasificiramo i kad taksonomiju radimo, kad govorimo o prijateljima i neprijateljima, u stvari nije ni bitno. Imamo sebe, imamo saveznike, imamo ljude i države i narode i saveze s kojima ćemo raditi i kojima osjećamo neku vrstu pripadnosti i lojalnosti i poštivanja ugovorom preuzetih obaveza, ali Hrvatski rat je dobilo malo dobrih ljudi. Hrvatsko je obranilo od 1991. godine još manje dobrih ljudi. Tu se radilo o tisućama ljudi, ali ne o stotinama tisuća. Na populaciji od preko 4 milijuna, 4 puta vrijeme. I zato je naš put jedinstven.